Na manifestaciju Suncokret mi urodio Diko, koji po 11. puta organizira kulturno-umjetničko društvo Seljačka sloga Šivoševci pod pokroviteljstvom općine Bagadenovac. A u skut Seljačka sloga ovdje iz Šivoševaca, vaši domaćini će večeras biti Željko Lončarić Žec i Goran Ivanović Lac. Sjajno čuvaju folklor i rekli su mi da imaju jedan prekrasan festival. Ovaj festival
i zato sam evo odlučio doći ovdje, dogovorili smo se, što smo se dogovorili, to smo i napravili. Hvala vam što čuvate našu baštinu, to je dio našeg identiteta, po baštini smo ono što jeste. I zato ovo što vi radite, vaše pjevanje, sviranje, čuvanje običaja, tradicije i nošnje, neizmjerno važno za sve nas. Hvala vam, siguran sam, večeras ćemo zajedno uživati. Rado htjele iskoristiti priliku da se dive i vesele svome zgodnom predsjedniku. Kod njih evo nastavika, guraju se i na silu. Sve bi one predsjednika mazile u svome krilu. Prepirke još uvijek traju, skroz ih nešto muči boli, pa ga mole i pitaju koje snaše više voli. Tamne, crne, riđokose, bijele puti ili brinete, ili snaše noge bose, vremešnije možda tete. Lijep pozdrav vama svima, sva pitanja lijepo stoje. Ona koja me zanima, to je doma milo moje. Ona stalno brine na me, lijepe riječi za me bira. Tople su i teku same, pa me to u srce dira. Al dan svaki kad osvane, kad čuju se rani pjevci, mislit ću i na vas dame, lijepo sjedla šljušnica. Bravo, ajde, pročitajte koja autor pjesme, to je vrlo bitno. Autor pjesme, to je moj dobri prijatelj, Đuro Mačešić. On je rodom iz Šljivoševaca, on je veterinar po struci. Čovjek zna, evo.
Smotra folklora u Šljivoševcima, Suncokret mi urodio diko, ima jednog vrlo važnog gosta, ni manje ni više nego predsjednika Republike, doktora Ivu Josipovića, a prvo vam želimo dobar dan. Dobar dan vama, evo, zaista je lijepo ovdje i drago mi je da sam došao. Koja je vaša poveznica sa Šljivoševcima, odakle bi ovdje? Pa evo, u okviru mog programa Kava s građanima, KUD, ovdašnji KUD, Seljačka sloga, je zatražio da dođu u moj ured, ja sam ih primio, pokazali su mi što znaju i pozvali su me da dođem ovdje. I s obzirom evo da sam danas bio u Miholjcu u službenom posjetu, iskoristio sam priliku i povezao sam evo, ove dva događaja i večeras ovdje vidimo koliko ljudi mogu puno napraviti za očuvanje tradicije i kulture i čestitam svima koji rade ovdje na tome. Samo brzinski još pitanje, koliko za vas kao predsjednika Republike znače ovakve manifestacije u manjim mjestima? Ja sam vrlo često okolo, upravo po manjim mjestima i mislim da su aktivnosti ljudi u manjim mjestima dokaz vitalnosti, dokaz razumijevanja i ljubavi prema svojoj tradiciji, prema svojoj domovini. Evo ovo što slušamo i gledamo danas je nešto što je sasvim sigurno vrlo važno, prvo za društveni život u manjim sredinama, a drugo to je zaista u funkciji očuvanja naše nacionalne baštine. Posebno evo sada kada smo u Europskoj uniji i ovaj folklor je dio europskog folklora. Hvala vam lijepo. Hvala vama. U Šljivoševce su stigli članovi KUD-a Sveti Ivan Medviđa iz Biograda, pa evo za početak kako se osjećate u Slavoniji? Pa osjećamo se dobro kao kod prijatelja. Oni su bili kod nas prošle godine, evo razvijemo jedno prijateljsko stvarno i sad razmišljamo već, evo čujem ovdje iz užih krugova društva da ćemo biti pobratimi za već da ćemo poslati, ali imamo dosta prijatelja svakako koje su nas povezali i nije nam bilo teško 500 km doći. Znači često ste u Slavoniji? Pa nismo često. Prvi put smo šli o Ševcima, evo, ali oni su bili prošle godine kod nas u Benkovačko kulturno ljeto. To imamo manifestacije. To je dosta, ono, smi doli uz turističku ponudu je sve više tražena su i izvorna društva koja su turistka dođe, on želi vidjeti našu kulturu, svakako. S obzirom da mi razvijamo izvornost, što znači sviramo nove najstarije instrumente, odnosno glazbala im zovemo, i nošnje su nam takve, ovo inače se radi o svečanoj nošnji, a imam još i svakodnevna nošnja. Dakle, napjeve su naše, vidjeli ste solo, mi nemamo instrumentalne sastave, nemamo tamburaše, točke ojkalica, to je, vjerojatno znate, uz bećaras da je UNESCO zaštitio kao nematerijalnu kulturnu baštinu i mi se dičimo. Zašto? Jedino nam je sad zadatak da mlade privolimo da se bave sve više s tim. Međutim, to nije lako jer ovo naše su točke specifične. Možda ste vidjeli ako ste pratili. To moramo naslijediti od starih, naših djedova, očeva i biti talenat. A to se ne može učiti, zato mladi nam teško pristupaju i onda mi ovako imamo u svom sastavu dosta ono starih, ne starih, ali imaju mlado srce, ja ovdje kažem, tako da su oni jako čili. Nisu se umorili, mi smo došli danas u Šljivoševce, tako da je bilo dobro. Nadamo se da ćete pridobiti i puno mladih, pa do godine evo, kad dođete u Slavoniji da će biti mladih. Kad ste već spomenuli da vam je svečana nošnja, evo onako malo nešto detaljnije o njoj. To je svečana nošnja dinarskog kraja. Vidite, imamo po zonama, dinarsko imam posavski ovaj dio, ali naše se proteže, to se vidi po nošnjama, ali i napjevima. Od Like do Boke Kotarske. Tu ćete primijetiti sličnosti nošnja. Ono ukrašene su recimo s ovim tokama. Mogu biti slične, mogu biti originali, ali originala sigurno jako teško možemo nabaviti. I svakako da mi dosta kad nastupamo, naše su brzo nošnje se primijete, onako su jaki boja i to. Znači, ova kapa je simbol, recimo, primjećujete da je to Like i ovog dijela Dalmacije, Zadarsku zaleđa, dok Šibenski kraj već
iz taj kapa, ali one ima šarene već prugice i one su malo drugčije. Onda imamo splitski dole prema Imotskom, on isto, jer to je isti način. Kako kažemo da je ojkalica ili orzanje, mi kažemo i ličani orzanje, a to je isto. I onda se to proteže do skroz dole do Hercegovine i oni kažu Ganga, pa onda imamo, ne znam, Rera i tako dalje. Tako da, ali mi smo slični jako dosta s njima. Otočanski dio dole već ne, otoci. Samo ovaj znači podunavski kraj, to je ono što smo mi razvijamo. Naš izvorni, evo što mi radimo, ovo je jedan instrument najstariji moguće što je kod pastira nastao. To su čobani, čuvajući ovce, oni su vidjeli i izradili onako spontano nekakav mali instrument, su vidjeli i vidjeli da to može i nekakve zvukove ima. I naravno, i nastao je taj instrument. Poslije njega su išle one dvojnice, ako ste pratili naš program, i one diple. Imamo tu i gusle i tako dalje. Tako da imamo ljude, ovaj naš diplar koji inače svira, on je narodni diplar, dosta je poznat, on je specifičan u tom smislu što on i pjeva i svira. To ne izvode. Imamo dosta diplara u tom našem kraju dole, međutim nemamo tako koji jednu i drugu radu. Tako da smo u neku ruku tako malo zanimljivi, ali kažem, sigurno naš je cilj da privučemo mladi, talenata i u lovu smo na njih. I tako. Hvala na ovom novoj brzinskoj školi tradicijskog odjevanja. Nadamo se da se vidimo ponovno u Slavoniji. Puno uspjeha u radu i privlačenju mladih. Evo, hvala vama puno. I Slavoniji, uvijek nam je ugodno u Slavoniji. Sigurno. Suncokret mi urodio diko, smotra folklora u Šljivoševcima, s nama su i domaćini, tajnica Kuda seljačka sloga Šljivoševci i voditelj. Pa evo, što se to danas sve događalo u Šljivoševcima? Pa danas je 11. smotra, taj ujedno i naše postojanje, mi toliko i postojimo kao Kud. Pa evo, prikazali smo običaj tucanja suncokreta, kako se to radilo u neko staro doba. Tako, pozvali smo Kudove da se malo družimo, da oni pokažu svoje običaje i to je to. I ono što je najbitnije, imali ste vrlo važnog gosta. Tako je, da. Imali smo predsjednika Republike, doktora Ivu Josipovića. Odakle suradnja sa predsjednikom? Pa u trećem mjesecu smo mi bili s predsjednikom na kavi i onda smo ga pozvali da dođe k nama. I malo su se dvoumili, ali ne dugo, i javili nam da će doći i to je to. Pitat ćemo voditelja zašto baš suncokret mi urodio diko, zašto baš tucanje suncokreta?
Pa svi običaji u Slavoniji se trebaju sačuvati na neki način. Pošto smo mi htjeli sačuvati ovaj stari način tucanja suncokreta, odlučili smo se za to i to smo pokrenuli prije 11 godina. S tim da smo u ovih 11 godina, sve je to scenski prikaz prilagođen pozornici i ne možemo prikazati baš onako kako je nekad bilo. Međutim, mi smo snimili i polusatnu emisiju i za Slavonsku televiziju i za Osječku televiziju koja prikazuje onako kako je to nekad bilo, sa rezanjem suncokreta u polju, dovoženje kolima, zatim kada se komšiluk skuplja, jer onda nije bilo televizije, jedina televizija su bili poslovi i onda je to bilo druženje, svatko je svakom išao pomoći i onda svaku večer se skupljalo kod jednog domaćina, pa se tucao suncokret kad se završi kod jednog domaćina, sutradan se pređe kod drugoga. Svi su bili u suradnji, svi su drugačije živjeli nego u današnje vrijeme. Osim vaše smotre folklora, što se još događa u Kudu Seljačka sloga? Evo, kako je tajnica rekla, Kud Seljačka sloga je osnovan prije 11 godina, zapravo obnovio je rad 2003. godine nakon pauze od 30 godina koja je bila uvjetovana Hrvatskim proljećem. Učitelj u Šljivoševcima koji je vodio Kud u ono doba morao je napustiti Hrvatsku. Zapravo u ono vrijeme, za vrijeme Hrvatskog proljeća moraju napustiti Jugoslaviju i onda je zamrlo organizirano folklorno druženje u Šljivoševcima. Oni su to obnovili 2003. godine i evo već 11 godina neprestano radimo. A u ovih 11 godina ja mogu reći da je Kud bio na preko 400 pozornica diljem Lijepe naše na festivalima u Grčkoj, u Makedoniji, u Slovačkoj, čak dva puta. Daljnji planovi u radu kulturno-umjetničkog društva Seljačka sloga Šljivoševce je nastup bar jedan godišnje na međunarodnom festivalu gdje predstavljamo ne samo izvorne slavonske i šokačke plesove sela Šljivoševaca, već i plesove drugih regija Republike Hrvatske. Tako da Kud u svom programu izvodi i plesove baranjske, bunjevačke plesove, posavske, podravske, zagorske, plesove Brodskog Posavlja i za sve to imamo nošnje, originalne, nešto rekonstrukcija, tako da predstavljamo Republiku Hrvatsku i po nošnji, i po pjesmi, i po plesu. Hvala lijepo. Vjerujem da su vas razgalili svojom igrom i svojom pjesmom, pa lijepo njima ćemo ručiti jedan. Drage naše i dragi naši, što reći? Aj živjeli!